Dolazimo iz županije Zadarske, dolazimo iz županije u kojoj je začeta politička korupcija davne 97. godine. Dolazim iz županije u kojoj je nakaradna sprega policije, sudstva, odvjetništva i politike zakopala ono što volimo nazivati pravnu državu. Te davne 97. godine učinjena je neviđena izborna krađa na policijskom brodu u kojoj su sudjelovali načelnik policije, državni odvjetnik i nadležni suci, te su tako omogućili opstanak HDZ-a na vlasti u Zadru. Danas, 24 godine kasnije, nakaradna sprega tih istih policije, sudstva, odvjetništva i politike nastavljaju i dalje svoje djelovanje na štetu svih građana. Smo danas zapravo da ukažemo na činjenicu iz iskustva da DORH, USKOK i policija udruženi su u nečinjenju, rade sve da ništa ne rade. Kaznene prijave zadržavaju u ladicama godinama, policija naloge državnog odvjetništva ne izvršava, a to isto odvjetništvo odbacuje kaznene prijave. Na naše višekratne dopise i prigovore glavna državna odvjetnica se ne očituje, iako je zakonski rok 30 dana se očitovati. Obratili smo se i predsjedniku vlade, ministru pravosuđa, ali na njihovu pozornost također nismo naišli. Kazati stotinama stranica, a u spisima u koje smo imali priliku izvršiti uvid, pronašli smo lažne službene zabilješke, koje je također i USKOK utvrdio, međutim kaznene prijave se odbacuju. Naloge državnog odvjetništva po dva puta, dakle, policija ne izvršava. Umovima, Kalmetom, svojim podanicima, Kapovićom, funkcionira, i to se rekao i Đuri Sesa. Hrvatsko pravosuđe je najveći problem u Hrvatskoj. I hrvatskom pravosuđi i Đuri Sesa puno je bitnija kesa nego kesa, kad znam govorim o kesom, govorim o vrećici, bitnija je kesa nego pravda, pravo i opstanak ljudi u Dalmaciji. I po pitanju pravosuđa, što južnije, to južnije. Zato hvala vam ovdje momcima, ženama koji se jutro su putili i došli ovdje pred državno odvjetništvo i kao formalno i ne može primiti. A oni su godinama terorizirani. Čije je ovo državno odvjetništvo? Momca, imate jedan zanimljiv podatak da vam je u Viru u mandatu Kristijana Kapovića nestao vrijednost jednog Pelješkog mosta. Pa stoga se nameće logično pitanje što Vir ima za to. Vir nema ništa. Vir nema osnovnu školu, Vir nema osnovne uvjete za život. Vir nema nikakav dom za starije. Nema za osobe kojima je potrebno. A kažem vam, vrijednost Pelješkog mosta je u zadnjih 15 godina iz Vira iznešena. I upravo u tome leži poanta. Zašto su ta gospoda nedodirljiva? Zato što tragovi tog novca vode do gospode koja bi trebala raditi svoj posao, i da oni radu svoj posao, mi danas ne bi bili ovdje. I zato vam spominjem ovaj paralelno politički sustav koji je toliko očit i to je toliko uzelo maha da to jednostavno čak i oni se više ne trudu to skrivati. Ja ovdje pozivam svu gospodu iz državnog odvjetništva, ako sam ja odgovoran, ako mi ne govorimo istinu, da me se sa današnjim danom privede, ako neko ne, u ovoj državi nije kriv, evo želim da mene privedu, a ja ću svaku svoju riječ dokazati na sudu, jer posjedujemo dokaze i posjedujemo svu dokumentaciju koja jasno ukazuje na spregu politike, pravosuđa i već prethodno navedenih institucija.